Vrijeme je sve ljepše i vjerujem da se i vi radujete uređivanju vrta, cvjetnjaka i vaše okućnice. Cvijeće je nešto što svaki vrt čini ljepšim, elegantnim i privlači brojne korisne kukce i ptice. Ukoliko i vi želite uzgojiti neko cvijeće, u nastavku vam donosimo kratku priču o nekoliko vrsti cvijeća koje će se lijepo uklopiti u svaki vrt, cvjetnjak, pa čak i u baštu. Cvijeće koje ja jako volim su dalije. Mogu se razmnožavati sjemenom, gomoljima i zelenim reznicama. Mnogi kultivari nemaju sjeme i mogu se razmnožavati samo reznicama ili podjelom gomolja. Sijanje sjemena se u zaštićenom prostoru može obavljati u februaru ili krajem marta, a izravno u tlo početkom maja. Presađivanje se također obavlja u maju. Gomolji se sade u aprilu kada je temperatura tla iznad 15 stepeni. Sadnja dalija će biti najuspješnija u blago kiselom tlu koje je bogato hranjivim sastojcima i dobro drenirano. Sade se na mjestima gdje će do njih dopirati jutarnje sunce i gdje će imati minimalno 6 sati direktne sunčeve svjetlosti. Gomolj se sadi na dubini od 10 do 15 cm. Svakih nekoliko godina dijeli se na nekoliko dijelova. A kada se razmnožava reznicama, gomolji se u martu sade u zatvorenom prostoru, a kada narastu oko 7 cm režu se i ukorjenjavaju u vlažnom supstratu. Nakon što se zakorijene, presađuju se u vrt kad prestane opasnost od mrazeva. Dalija je prikladna za uzgoj u vrtovima i cvjetnim gredicama. Zemlja za uzgoj dalija treba biti pripremljena tako da se u nju doda stajsko gnojivo ili vrtni kompost. Odmah nakon sadnje potrebno je zaliti samo jednom i nema potrebe za daljnjim navodnjavanjem jer prevelika vlaga u toj fazi može prouzročiti trulež gomolja. Kad biljka krene sa intenzivnim rastom treba je obilno zalijevati, osobito u sušnim razdobljima. Prihranjuje se jednom mjesečno od 6. do 9. mjeseca, a prihranjivanje se vrši MPK gnojivima sa većim sadržajem kalija i fosfora. Da bi se mlade biljke bolje razvijale, ostavlja im se samo jedan izboj, a starije biljke sa većim korijenastim gomoljem mogu imati nekoliko izboja po biljci. Kako bi se produžilo cvjetanje, potrebno je redovito orezivati ocvale cvjetove. Ako želimo potaknuti grmoliki rast biljke, otkidamo vrhove mladih stabljika. Još jedno divno cvijeće je petunija. To je jednogodišnja cvjetnica koja se može pohvaliti predivnim cvjetovima koji dolaze u raznim bojama od bijele do crvene, ružičaste, ljubičaste pa sve do onih šarenih ili prugastih. Specifična je po tome što u vrijeme cvatnje broji više cvjetova od listova. Može posaditi se u tegle ili posude i kao takve krasiti će vaš balkon, terasu ili okućnicu. Za uspješan uzgoj petunija trebat će vam osim kvalitetnog sjemena i kvalitetan supstrat za sadnju. Petunija voli rahlo tlo, a ako je vaš supstrat nešto teži, dodajte mu pijeska kako ne bi postao previše zbijen. Pravilan omjer pijeska i supstrata trebao bi biti 1:5. Petunija se sije u zatvoreno i to u februaru i martu kako bi cvale tijekom ljeta i početkom jeseni, od 6. do 10. mjeseca. Kada niknu, mlade biljke su osjetljive na nedostatak i višak vode. U tom trenutku voda je jedino što im treba, ali i što im može naštetiti. Kada primijetite da su niknula 2 prva lista, presadite ih u veće posude. Supstrat za presađivanje petunije treba biti pH vrijednosti 6. Petunija je cvijet koji voli vodu, a zalijevanje se preporučuje svaki dan u jutarnjim satima. Petunija ne podnosi zalijevanje listova, stoga zalijevajte isključivo u samu stabljiku. U protivnom bi listovi mogli požutjeti. Voli obilnu prihranu gnojivom i to kod sadnje i za vrijeme vegetacije.
Preporučuje se gnojivo na bazi kalcija i fosfora svako 15 dana. U specijaliziranim trgovinama možete nabaviti prihranu na bazi željeza koja će petunijama osigurati bogat rast. Dobro razvijena biljka ima pomalo grmolik izgled, a kako biste to postigli, potrebno ju je redovito prikrećivati. Prikrećivanje obavlja se iznad 5. pravog lista, a biljci će dati mogućnost za račvanje i formiranje grančica, što će u konačnici rezultirati cvjetnim grmom petunije. Iako voli puno svjetlosti i topline, ne voli jako vruća ljeta, pa tada prema potrebi zalijevajte i do 2 puta na dan. A kada sezona cvjetanja završi, skupite nekoliko cvjetova s kojim ćete prikupiti sjeme za novu sezonu koja ponovno kreće u februaru sljedeće godine sjetvom u zatvorenom. Suha ruža ili slamnata ruža je jednogodišnja biljka koja će se također jako lijepo uklopiti u vaš vrt. Uzgaja se iz sjemena u martu u klijalištu ili u aprilu direktno u vrtu. Potreban razmak između biljaka je od 20 do 30 cm. Cvate od juna do oktobra u raznim nijansama žute, narančaste, roze ili crvene boje, a može izrasti i preko 1 metar visine. Nije zahtjevna i jako voli sunce, jedino je osjetljiva na previše vlage. Ukoliko ju želimo sušiti za suhe bukete, moramo je rezati dok su cvjetovi napola otvoreni i to u podne i sušimo je okrenutu naopako u sjeni. Za vrijeme noći i kišnog vremena cvjetovi biljke su čvrsto zatvoreni. Ponekad u uvjetima prekomjerne vlage dogodi se da sjeme prije proklija nego se rasipa, jer se glavice automatski zatvaraju kad pada kiša. Sjeme se nalazi u središtu cvijeta i nakon svakog cvijeta ostaje jako mnogo sjemenki, a raznosi ih vjetar, tako da ukoliko joj uslovi odgovaraju, ona se rasijava sama. Kineski karanfil ubraja se u najčešće uzgajane ukrasne biljke. Predivan je kao rezano cvijeće, ali odlično uspijeva i kao cvijeće u vrtu. Višegodišnja je zeljasta biljka, iako se najčešće uzgaja kao jednogodišnja ukrasna biljka u teglama, vrtovima ili na balkonima. Posebno se ističe po šarenim mirisnim cvjetovima koji mogu biti različitih boja, od ljubičaste, ružičaste, crvene do jednostavne bijele. Ova vrsta karanfila u prosjeku naraste do 50 cm visine. Zahvaljujući svojim mirisnim i šarenim cvjetovima, karanfili su bez sumnje jedna od najpopularnijih vrsta cvijeća. Što se tiče uzgoja, kineski karanfil nije nimalo zahtjevan. Ova vrsta karanfila cvjeta krajem proljeća i početkom ljeta, ovisno o mjestu na kojem ga želimo posaditi. Naime, u tegle se može posaditi već u januaru, dok je za sadnju u vrtu idealno razdoblje ono od aprila do juna. Najbolje mu odgovara plodno tlo slabije kiselosti, a također je važno da zemlja ne bude previše natopljena vodom. Zemlju je dovoljno zalijevati jednom sedmično, nešto češće za vrijeme velikih vrućina i suša. Da bi ponovo cvjetao, nakon prvog cvjetanja potrebno je obaviti kvalitetno orezivanje. Neven je jedna ukrasna, ali i jako ljekovita biljka koja će se također lijepo uklopiti u vaš vrt ili cvjetnjak. Suhi cvijet se sve više upotrebljava kao sastojak masti za liječenje upala sluznice i obnavljanje epitelnih stanica te kao antiseptik. Mlade biljke nisu osjetljive na proljetne mrazeve, pa se sjetvu može obaviti što ranije, to jest u martu, da bi što prije mogla početi berba cvjetova. Moguće je naravno i uzgoj iz rasada za ukrasne svrhe u vašem vrtu. Neven nije osjetljiv na sušu, voli toplu klimu. Na rastresitim tlima bogatim humusom, smeđa tla i crnice daju prave prinose. Ukoliko su u julu jako visoke temperature, on naglo procvjeta i daje sjeme, ali sa prvom kišom biljka se ponovno obnavlja. Neven se pomlađuje i produžuje mu se vijek vegetacije redovnom berbom, to jest orezivanjem cvjetova.
Ona biljka koja će dati posebnu notu vašem vrtu i isticati se među ostalim biljkama je svakako ukrasni suncokret. On se razmnožava sjemenom. Nije otporan na hladnoću, stoga se za njegovu sadnju treba pričekati toplije vrijeme. Udaljenost između pojedinih sadnica ovisi o sorti. Nisko rastući na udaljenost od 30 cm, a više sorte na 70 cm. Na isto mjesto možete posijeti najviše 3 sadnice jer ako je preblizu cvjetovi će biti mali. Niže sorte ukrasnog suncokreta mogu se saditi i u tegle i žardinjere, ali se suncokret najviše uzgaja u vrtovima uz rubove staza, cvjetnih gredica i živica u kombinaciji sa drugim cvijećem. Osobito je lijep i poželjan u dizajniranim vrtovima rustikalnog stila. Veliki cvjetovi suncokreta odlično se slažu u vrtu sa krizantemama, lavandom i plamenom zvijezdom. Neke sorte se uzgajaju za rezano cvijeće, te se često koriste u buketima i cvjetnim aranžmanima. Ukrasni suncokret je potrebno zasaditi na mjesto zaštićeno od vjetra. Zbog visine i težine cvijeta potrebno mu je osigurati i potporanj. On privlači ptice i bumbare i pogodan je za sve biovrtove. Voli jako osunčane položaje i otporan je na sušu, ali ipak u sušnim razdobljima potrebno ga je redovno zalijevati. Suncokret je potrebno više zalijevati tokom pupanja i cvjetanja. Lijepa kata je baštenska biljka koja cvjeta u kasno ljeto i jesen zvijezdastim cvjetovima, a neke varijacije cvjetaju i u maju. Specifična je po tome što ima poseban miris koji dobija čim se zalije ili kada se odreže njena stabljika. Cvjetovi su krupni i rastu pojedinačno, a mogu biti bijeli, žuti, plavi, rozi ili crveni. Lijepa kata će i na jakom suncu uspjeti da zadrži lijep kuglast oblik, ali će fino napredovati i u polusjenovitom mjestu. Optimalna pozicija je ka jugu. Odgovara joj srednje teško pjeskovito zemljište, ali obično baštensko zemljište koje je rastresito. Zalijevati je treba redovno, posebno tokom ljeta, a rast biljke se stimuliše primjenom sistema period suše, period vlage. Kada lijepa kata precvjeta može da se oreže, a saksija se uvije da bi se biljka zaštitila od smrzavanja. Tako će se i obnoviti i moći će da još jednom cvjeta. Evo, to je bilo nekoliko savjeta o biljkama koje će jednako lijepo uspijevati u vrtu, bašti i na vašem balkonu ili terasi. Samo malo truda i brige uljepšati će izgled vaše okućnice i vama pružiti idealno mjesto za odmor i druženje sa dragim ljudima.